Poštovane gledateljice i poštovani gledatelji, evo nas nanovo živi i zdravi u emisiji Čovjek i zdravstvena kultura. Ovo je već, da vam ja kažem koja je, 771. E, zbilja je krasna. Evo moram odmah, ono, ne sama sebe da hvalim, nego odmah da predstavim moju gošću, pa da me ona pohvali, jer mi je mahnula s glavom Maja, doktorica Maja Vajagić, doktorica Nastavnog zavoda za javno zdravstvo iz odjela za promicanje zdravlja. Promicanje zdravlja, a naročito prevencije, jel da? Tako je, znači promicanje zdravlja i zdravi životni stilovi, to je naša misija. Da, ali da mi ne bi ovdje shvatili da je to samo tako, evo vi tamo iz Nastavnog zavoda pa idete malo promicanje zdravlja, ja bi danas da mi govorimo o ulozi, baš jednoj važnoj ulozi lokalne zajednice u motivaciji za stjecanje i održavanje vlastitog zdravlja, a tako isto zdravlja svih svojih susjeda, ajmo reći, da, u lokalnoj zajednici, a na taj način cijele nacije. Jer na taj način mi kao ljudi, kao građani ove države pomažemo i naše obiteljske liječnike i naš medicinski kadar, ali ono što je najvažnije, mi pomažemo vlastitu zemlju, naciju ili vlastito zdravstvo da što manje troši za naše zdravstvene probleme koje često puta smo i sami odgovorni. Jel bi se vi to meni usudili reći da smo ipak sami odgovorni? Je, slažem se. Djelomično. Djelomično, da. Dio je odgovornost uvijek podijeljen između prilike i pojedinca. To je svakako nešto zašto i sustavi rade na unapređenju okruženja za zdravlje. A svakako ovo što ste rekli, mislim, posljedice recimo debljine, nezdravih životnih stilova u smislu loše prehrane, pušenja, alkoholizma ili nešto od toga, djeluje na pojedinca, ali isto tako stvara veliki teret na društvo i na lokalnu zajednicu i na cijeli zdravstveni sustav, međutim i šire od toga i na gospodarski sustav. Jer ako nemamo zdravu naciju i mlade ljude, radnu populaciju, onda smo zapravo svi u problemu. Tako je, ali najprije da kažem našim gledateljima da mi danas isto koristimo emisiju da bi obilježili Svjetski dan zdravlja, koji je inače svake godine 7. od 1948. godine, pa bi voljela da mi vi kažete nekoliko lijepih riječi gdje smo mi to kao Hrvati, kao Hrvatska, kao doktor Andrija Štampar bili i koju mi ulogu u tom svemu imamo. Evo. Da, evo, Hrvatska doista slavi taj dan kao jedan bitan dan, to je dan osnutka Svjetske zdravstvene organizacije, gdje u tom osnivačkom odboru, ali idejni začetnik, jedan od osnivanja Svjetske zdravstvene organizacije, koja je danas doista bitna globalna organizacija u cijelom svijetu, i jedan od njihovih idejnih začetnika i osnivača je bio dr. Andrija Štampar, kojeg svi znamo evo iz Hrvatske, i njegova definicija zdravlja je jedna od najpoznatijih definicija zdravlja, znači da zdravlje nije samo odsustvo bolesti nego potpuno blagostanje. Evo, tako da je za nas doista to jedan bitan dan i su 7.4. ove godine se slavi čak 75 godina Svjetske zdravstvene organizacije. To je prekrasno čuti, ali prekrasno čuti, to sam ja jednom rekla kad smo imali jednu emisiju sa jednim norveškim liječnikom ovdje. On je došao nama nešto govoriti o mentalnom zdravlju, onda sam ga ja u jednom trenu upitala, koliko god je moj engleski nije baš briljantan, sam rekla, vi ste došli k nama nešto govoriti što je naš Andrija Štampar vas naučio kako uopće da pristupite čovjeku kao čovjeku koji je moguće da se razboli. Andrija Štampar, doktor Andrija Štampar je počeo najranijom mogućom prevencijom. Tako je, i ono što je bio veliki iskorak, jedna nova i danas moderna misao Andrije Štampara je da liječnik ide ka narodu, a ne obrnuto. To je ono što i danas u zdravstvenim sustavima, pogotovo u javnom zdravstvu, imamo i akcije u kvartu, evo i danas razgovaramo o ulozi lokalne zajednice u zdravlju populacije, tako da mislim da su ti postulati jako i danas aktualni, znači da se ide prema građanstvu u smislu zdravlja i zdravih životnih stilova. Znači, idemo najprije. To je isto kao ono kad djecu naučimo kosa, crtica ili ne znam kakva je sad, za mene je bila, moje vrijeme je bila kosa ravna. Kad učimo da bi se naučio za jedno malo kratko vrijeme pisati, tako isto moramo motivirati, informirati, evo sve i mi polako to govorite, mijenjati, sve mi to govorite, da bi uopće čovjek bio... Da bi bio imao spoznaje i donosio prave odluke vezane za svoje zdravlje. Da.
Doktorice Vajević, gledajte, donijeti pravu odluku nekad je vrlo teško zbog okolnosti u kojima smo. Znate, ono, žena bi najređe uzela kofer i otišla mjesec dana na odmor od kuće, ne može više izdržati ništa, ali ne može jer nisu okolnosti takve da može. To je bila mala digresija na ovo sve. Teško je donijeti nekad odluke da se zdravije živi, da se bolje jede, kvalitetnije, da se kvalitetnije jede i sve, jer nemamo okolnosti. Gdje sada tu, kako to mi da uskladimo sa sobom da bi donijeli uopće neku odluku? Pa što se tiče osobne motivacije, ona ima više komponenti i ono što je opisano u literaturi i što mi čujemo kroz rad, da najčešće se ljudi motiviraju na promjenu životnih navika zbog zdravlja. Znači, svjesni su da to dovodi do nekih komplikacija, da im može s vremenom pasti kvaliteta života. Drugi dio priče je svakako bolji osjećaj. Ako se vi ne možete uspeti ni dva kata u stepenice, ako ne možete trčati za djecom ili ne možete uživati na moru, jer vam je teško se kretati, to je velika motivacija. I treći dio motivacije vezan, recimo, uz baš debljinu je i ovaj estetski dio, što je isto u redu. Mislim, svakako da svaka motivacija je dobrodošla. Ima još više komponente, ali recimo da su to tri najvažnije. Međutim, ono što bi ja još htjela naglasiti, da ljudi kad imaju motivaciju, puno je bolje i lakše kad imate priliku, kad vam je dostupno. Kad ne morate razmišljati kako ćete doći na posao, jer vam nije dostupan gradski prijevoz, pa ćete automatski sjedati uz auto. To je ono nešto što mi možemo mijenjati u svom okruženju, da imamo više pješačkih staza, biciklističkih, bolji gradski prijevoz, gdje se ljudi onda lakše odlučuju na, recimo, šetanje, možda malo trčanje i vožnju biciklom. Taj transport u tijeku dana je bitan, zato što i vi što ste rekli, svi smo jako zauzeti, žene imaju doma djecu, treba skuhati ručak. Nemaju previše vremena i prostora možda za ubaciti tjelovježbu, ali ovakav neki pristup gdje im je to doista blisko bi mogao napraviti pola sata razlike u tjelovježbi dnevno. E sad, da to lociramo nekako. Znači, nije to više vrijeme kada bi vi odlazili svaki dan na 8 sati u neke određene. Znači, cijelo društvo se mora nekako rasporediti, preuzeti svoje odgovornosti, jedan dio vrtići svoje, osnovna škola svoje, gimnazija ili kada se... fakultetu, tako da pače. Svoje. Znači, svi bi morali u svojoj lokalnoj, to je njihova lokalna zajednica, je, osim onaj gdje stanuju. Ali ono što je jako važno, možda je baš ta isključivo lokalna zajednica koja u Zagrebu ima i 17, jel da? Tako je, 17 gradskih četvrti, da. Tako se zove. Znači, one bi trebale biti prvo, ako govorimo o Zagrebu, a tako vjerojatno svaki grad, one bi trebale prve biti nositelji jedne promjene. U svom susjedstvu, da. Ali promjene koju ćete i vi kao nastavni zavod za javno zdravstvo, dr. Andrija Štampar, ili ako postoji nešto još neko drugi ko to radi, takve edukacije, pomoći, doći i pokrenuti ih. Mi ćemo svakako pružati podršku i sigurno da mi imamo i savjetovalište, i Dom zdravlja Zagreb centar ima savjetovalište i sigurno da je zdravstveni sustav dio lokalne zajednice i da će nam uvijek biti potpora u tom svemu i savjetom i akcijom i edukacijom. To je nešto što je naravno naša uloga i ono što svakako mi možemo pomoći je dati neke ideje i neke literaturne modele za koje već znamo da su uspješni u, recimo, drugim gradovima Europe ili svijeta. Tako da lokalna zajednica je ono najbliže susjedstvo, je zapravo najbliže okružje svih nas i ako je ono prozdravo organizirano, onda su ipak veće šanse da ćemo donijeti zdrave odluke i za prehranu i za tjelovježbu. Da, znači danas zapravo čovjek sam po sebi je stvoren za kretanje. Tako je. To je broj i definitivno. Nije za sjedanje cijeli dan. Ne, sigurno nije. Ali je isto tako stvoren, nećemo govoriti o vjeri. Sad je tjedan sakrifica i odricanja i radosti i svega, ali i za umjerenost. Uvijek je vrijeme za umjerenost. Da, da. Ali čovjek kad bi se vodio već s tom maksimum svog života, umjerenost vodi k kvaliteti. Dakle. Jer se umjeren ne može biti da, samo istina. Tako. Misaono umjeren, fizički umjeren, jer čak i
Ja vjerujem da vi tako i radite edukacije za tjelovježbu na vašim i akcijama koje imate po lokalnim zajednicama, da se odredi sam čovjek sebe najprije uz pomoć, evo, recite mi vi kako vi to radite. Mi i mjerimo sastav tijela, znači ne samo tjelesnu težinu, nego i omjer takozvanog krtog mesa, odnosno mišićnog tkiva i masti, i naravno onda i u skladu sa body mass indeksom preporučujemo razinu tjelovježbe. Mi imamo kineziologe, tako da su one stvarno stručni u tom dijelu. Ali htjela sam još dodati što se tiče lokalne zajednice, ovo što ste spomenuli, tu je dosta i prehrana bitna, i drago mi je da ste spomenuli škole, jer škole su doista bitne zato što ranije krenemo sa intervencijom, to imamo bolje, kako da kažem, rezultate tijekom života. Nije isto kad krenemo sa nekom sa 7 godina i sa 67, uvijek ćemo dobiti rezultat. Ali ovaj je ipak veći utjecaj. I tu bi se isto trebalo razmisliti da se u školama smanji pristup nezdravoj hrani, kao što su oni aparati, ne znam, sa čokoladicama, a da se možda omogući ipak zdraviji obrok. Postoje naravno puno inicijativa i akcija, evo ja se nadam da će se to doista realizirati u neko dogledno vrijeme. I ono što je u školama možda još malo problema, nije do samo lokalne zajednice, nego i na nacionalnoj razini, to je možda malo nedostatak tjelovježbe. I ima doista dobrih primjera gdje se djeci pružaju u njihovim pauzama kratki programi vježbanja koji bi im sigurno bili korisni da ne sjede cijeli dan. Evo, to isto može lokalna zajednica napraviti. To je vrlo interesantno. Znači, ne trebamo mi samo čekati da se ima sastav. Nacionalno uvijek će biti smjerice, ali uvijek možemo i mi nešto malo još dodati. Tako da. Znači, ali je, sad postavit ću jedno pitanje koje nije ugodno, a to je da sve to što vi inicirate i što dobijete ideju, napravite skoro jedan sinopsis kako se to treba odvijati, ovisi o voditelju lokalne zajednice, jer svaka zajednica ima svog voditelja, ali tako? Da li ste možda nekako, da li vam se čini nekada da treba malo više truda ili srednjeg truda ili skoro ništa, samo jedna riječ, pa ne, da se prepozna vrijednost takvog nečega? Pa velika uloga javnog zdravstva općenito, onog što se zove public health, je zapravo zagovaranje. Zagovaranje za zdravlje, i dio je od toga naravno što i mi radimo i kad organiziramo akcije. Evo, i sad smo bili u jednom gradskom kvartu i došli su predstavnici najviše razine ovog Trešnjevka. Grada. Tako je. Tako je. I došao je gradonačelnik osobno. Mislim što su lijepe podrške zapravo i tih razina koje donose odluke. Ono što je naša uloga je da educiramo i zagovaramo i govorimo što se može napraviti, a ipak su oni ti koji donose odluku. Nažalost. Što je prioritet, da. Jer svi mi živimo u svijetu ograničenih, nažalost, resursa, i mi naravno mislimo da zdravlje treba biti najveći prioritet i da sve treba uložiti u zdravlje, ali sigurno da treba popraviti vodovodnu cijev i nešto drugo. Tako da naša uloga zagovaranja će uvijek biti aktivna i mi to uvijek radimo i uvijek se educiramo novostima, ali kažem, odluke ipak donose oni koji politika. Su na vi politika, da, oni koji su na funkcijama donošenja odluka. Zapravo, zato je u interesu nas koji zagovaramo zdravlje da se nekako ujedini politika, pacijent i struka. Da, da, tako je, svi segmenti da se ujedine. To su ove tri glavne. I ono što okosnice. Moram reći da ipak se događaju neke promjene i šire se pješačke zone i vjerovatno će se raditi dosta na biciklističkim stazama, međutim to možda nije brzina koju bi mi htjeli, ali evo, nadamo se da je krenio sa taj veliki zamah promjena. Tako je. Recite mi, kad ja pratim sve što radi Nastavni zavod za javno zdravstvo, izbilja ste odlični, pratim sve što radite s tim lokalnim zajednicama, hoću reći gradskim četvrtima, jer to je već inicirano 2003. četvrti za prvi put. Nećete vjerovati, ja sam ih provodila. Bilo je više ciklusa, ovo sad najnoviji. Da, ovo je najnoviji i treba se uvijek poboljšavati zapravo. I novi je pristup, novi je sastav građanstva, da, novi je sastav nekih obveza. Sad ljudi pretežito sjede, puno više nego pre što su sjedili pred 15 godina. Čak je tu već velika razlika, jel da? Da, i velika je razlika, nažalost, i postotku odrasle populacije koja ima prekomjernu tjelesnu težinu ili debljinu, tako da to je sada u Hrvatskoj doista jedan veliki prioritet i mislim da se kreće u tom smjeru i da se
doista puno o tom razgovara. Da, teško je razgovarati malo o osobnosti čovjeka, fizičkom izgledu ili nešto, zato, ali to vi kao liječnica, doktorica prvo i ja i radite na jednom odgovornom mjestu, smatrate li vi da bi trebalo otvoreno razgovarati o svojim zdravstvenim problemima? Naravno, uvijek. Otvoreno. Otvoreno, sasvim otvoreno. Pogotovo o svom liječniku, bez ikakvih... Da, bez ikakvih zadrški, skrivanja, jer ono što ne znamo ne može se primijeniti u procesu liječenja. Zato svakako treba otvoreno razgovarati, pogotovo o debljini koja je doista danas definirana kao kronična bolest, kao što je hipertenzija i šećerna bolest, i tome treba tako ozbiljno pristupiti i u procesu liječenja, kod kojih je kao i kod ove prethodne dvije bolesti najvažnija zdrava prehrana i tijelo vježba. Ali, gledajte, znate šta će vam reći, ne znam kako muškarci reagiraju, znam kako žene reagiraju. Ma rađe bi gladovala nego vježbala. Pa, je li se suočavate sa takvim nekim stavovima na tim svojim akcijama? Je, i na akcijama, i na savjetovanjima, i na onim svim edukacijama koje radimo. Zapravo što se tiče tjelovježbe, naravno neko voli sport i sportski je tip, neko nije. Međutim, ono što svi možemo, a što je jako bitno, je barem 5 puta tjedno hodati po 30 minuta, to može svako. I zato kažem, odlično je ako neko prepozna da može tijekom dana, recimo na putu do posla, prohodati tih pola sata i već napraviti puno za sebe. Još ako se vraća pola sata, to je već sat vremena aktivnosti dnevno. Nije tjelovježba niti tjelesna aktivnost samo biti u teretani ili vježbati neki ozbiljni sport. Hodanje je najprirodniji pokret. Čak za taj teretana i to i nije za nije svakoga. Za svakog, ne. Zdravstveno trebaš biti zaista apsolutno dobar, fit, da bi mogao podnijeti te napore jednog treninga. A hodanje i ovaka aerobna aktivnost je doista za svakog, u svakoj dobi i u svakoj situaciji. Doktorice Vajagić, od ovih svih vaših akcija po lokalnim zajednicama, vi ste posebno nešto pripremali, neke svoje pristupe, ne svoje, nego znanstvene pristupe. Da li se vama čini da bi trebalo nastaviti unatoč svim otporima možda? Znate ono, niko ne voli mijenja stari put za novi. Mislim da, svi se mi u svojim životima suočavamo i sa osobnim otporima i sa otporima društva nekim promjenama. Ali ponavljam, mislim da se ipak sad mijenja. U zadnje vrijeme puno se govori o tome i sigurno da će to s vremenom imati sve veći i veći utjecaj na pojedinca i društvo. I mi koji radimo u javnom zdravstvu znamo da su promjene dugotrajne, da dočekati rezultat je jako dugoročno, 10 godina, 20 nekad. Ali stvari mislim da se ipak mijenjaju. I može se vidjeti danas koliko među građanstvom je ipak narasla svijest o potrebi tjelovježbe i o zdravoj prehrani. Imamo još puno za učiti i primijeniti, ali ipak i popularne su i škole trčanja i nordijskog hodanja i planinarenja. To su velike promjene unazad par godina koje ipak obuhvaćaju veći broj populacije da ona ipak redovno vježba. Jeste li možda primijetili dobne skupine? Kako je to? Kod koga je to više izražen taj interes za tim promjenama? Da li je to nažalost već za doba iznad 65 godina? Pa sad ovih, što se tiče tih svih akcija, na sreću, i ovo što ipak sam spomenula, je. Ali kad gledamo statističke pokazatelje, onda ipak aerobnom aktivnosti se nažalost 80% građana starih od 65 godina ne bavi, barem ne dovoljno. Tako da tu još imamo puno, puno posla. Bez obzira što raste svijest, treba još pokrenuti se. Da, kažem, statistike ne govore baš u prilog. Znači, nije veliki, niti je značajan broj ljudi koji redovno vježbaju. Ni u odrasloj populaciji, niti u starijoj populaciji, starih od 65 godina. Međutim, kod djece je dosta zabrinjavajuće, u biti adolescenti i tineđeri, je što zapravo djevojke, mali postotak djevojaka redovito vježba. Tako da uvijek postoji te neke socioekonomske, dobno, spolne razlike koje su nama bitne, da onda možemo usmjeriti svoje javno zdravstvene akcije baš na određenu populaciju, na određeni način. Što se vama čini? Što vam se čini? Meni se neka čini da se uopće ne pokrećemo s mjesta. Meni, osobno koja se bavim debljinom i sa tim edukacijama o pristupu zdravlju, nekad sam jako frustrirana. Da, nažalost, kao što sam rekla, te promjene su jako kompleksne, složene i spore.
Jer ono što vidimo u cijelom svijetu, pa nažalost tako i kod nas, je da udio populacije s prekomjernom tjelesnom težinom i debljinom raste. I mi kad gledamo baš osobe koje su pretile, znači imaju body mass preko 30, od 2014. i 15. je narastao taj postotak u odrasloj populaciji s 18 na 23%. Tako da sigurno ne možemo biti zadovoljni. Ali ono što je činjenica je da je debljina doista kompleksna bolest pojedinca i društva. Mi smo svi izloženi s jedne strane tim nekim idealima ljepote, a s druge strane smo izloženi puno reklamiranju tih nezdravih proizvoda, svi piju sokove i sve. Tako da nije lako ovdje naći neku značajnu promjenu i niti jednostavnu koja će dovesti do promjena u načinu razmišljanja i ponašanja. Još je teže promijeniti ponašanje. Tako da mijenjanje navika je proces koji će trajati, ali isto tako koji je moguć, jer svi mi znamo da kad nešto se odlučimo i kad imamo neki cilj i kad se držimo motivacije, možemo i završiti edukaciju i prestat pušiti i smršaviti i sve se to može, ali treba podrška. Tako da treba podrška i u okolišu da nam je ono zdravo dostupno, ono nezdravo da je nedostupno ili manje dostupno, možda da je skuplje dalje ili negdje, i svakako nam treba jedna podrška i praćenje i edukacija da mi znamo što više o tome kako bi znali donositi što više zdravih odabira. Da, zdravi, znači donositi zdravih odabira. Da, ili vi dobivate neki impresiju ili dojam kad govorite tako glasno da sa strane uvijek ima onih lako vama, ja nemam oči ži. Da, kako, je, imam. Kako s tim, kako se s tim, ne, kako probati te ljude ubijediti da zdravo živjeti ne znači skupo živjeti? Da. Nažalost, svuda u svijetu, pa tako i u Hrvatskoj, se pokazuju te socioekonomske razlike i nažalost debljina i povećana tjelesna težina je u većem postotku prisutna kod osoba koje su niže razine obrazovanja, odnosno niže prihodovne skupine. I to je nešto što bi svakako društvo trebalo se posebno osvrnuti na te skupine, posebno u smislu edukacije, jer činjenica je da ako vam je bliže i dostupnija tržnica, a ne možda neka pekara, shopping centar ili nešto, da je vjerovatnije da ćete donijeti zdraviju odluku. A i ono što se odnosi na osobne odluke je isto da se ljudi moraju educirati o količini hrane. Da, to što ste vi rekli, najvažnije je da je hrana koju unesemo kvalitetna tijekom cijelog dana i tjedna, ali isto tako je bitno da unesemo i primjerenu količinu hrane. Količina hrane naravno je nešto što može se mnogi iznenade kad se kaže i kad se izračuna koliko je ta količina, a ono što je zanimljivo da s obzirom kako starimo i kako nam se smanjuje metabolizam, da je ta količina hrane još manja. Tako da je to nešto s čim stvarno se treba educirati populaciju o količini i o zapravo sastavu same hrane koju unosimo. A i o pripremi. I o pripremi, tako, o cijelom procesu. Tehnološkoj obradi te naše hrane. Cijelom procesu nabave, znači nabavljamo zdrave namirnice, onda ih adekvatno pripremimo i onda pojedemo u primjerenoj količini. Da. Da. I sad vi to fino kažete i lijepo kažete jer imate i krasnu nutricionisticu, zapravo zaista se bavite sa jednom kvalitetnom edukacijom. E, a sad, znate kako, kad smo nismo zadovoljni s vlastnim životom, recimo, nismo, onda na svašta mi skačemo na zadnje noge. Recimo, prvo će vam neko reći, pa ne mogu ja, recimo, umjereno jesti nešto što vi meni savjetujete. Da li vi isključivo savjetujete u svojim tim edukacijama određene namirnice ili kažete po potrebi, a neka budu domaće? Ne, kako vi to radite? Naša nutricionistica zapravo provodi individualno savjetovanje kada kroz razgovor sa osobom vidi kakve su navike i onda se kroz vrijeme polako te navike mijenjaju. Niko ne može u 3 dana promijeniti naviku, to je jasno. Zato su bitna ta individualna savjetovanja. Isto, ako neko nikad nije vježbao, nikomu neće savjetovati to da trči maraton sad. Tako je. To je ono što je bitno, i ono što je bitno je da se uvijek prati onda napredak, da se ljudi jave kako im ide, ako imaju neko pitanje. Znači, to je bitno da se te navike postepeno ipak mijenjaju. I ono što mi uvijek kažemo, uvijek je dobro čuti neki tips and tricks. Ne znam, ako voliš čips, nemoj ga kupiti.
pa u 2 sata popodne ili u 2 sata u noći neće biti dostupan. Točno. To je isto nešto što moramo malo razmišljati, zato što sve odluke koje se donose, donose se u trenutku i njih donosimo dnevno puno. I onda ipak bolje donijeti odluku, sad sam malo nervozan, ipak ću ići prošetat na suncu, a ne možda pojesti taj čips koji je u ormaru. Da, tako da evo, to je ono svakodnevni rad na sebi. To bi pogotovo trebalo vrijediti za roditelje koji... Da, pogotovo roditelje, zato što je to što sam rekla, što ranije krenimo sa zdravim navikama, intervencijama, to je bolji rezultat. Jer činjenica je da neko ko je u djetinjstvu i u adolescentnoj dobi ima problema sa viškom kilograma, velika je šansa da će on to i nekim poremećajem zdravstvenim. Tako je. I veća izloženost tim prekomjernom masnoći zapravo će dovesti do nekih zdravstvenih posljedica, da. Tako da je, ipak su te najmlađe godine najvažnije u razvijanju navika, razvijanju stavova i definitivno onda i dalje kroz život i kvalitetu života i očuvanje zdravlja. Da. Jer ovo mi, to nije floskula, je li tako, kad govorimo u djetinjstvu se sve zadoji. Da, je. Prve tako, tri su najvažnije, prvih 7 je istina. Da. I skoro svaki roditelj bi toga treba biti jako svjestan. Da je on, kako god mi volimo svoju djecu, ipak smo mi, volimo ih i sve ćemo ih učiniti zbog ljubavi, ipak smo mi odgovorni kakva će ta naša djeca kasnije biti. Je, zato su uz društvo kasnije. Naravno, društvo je podrška uvijek, ali i te sve edukacije vezane uz zdrave životne stilove koje su namijenjene odrasloj populaciji su velikim dijelom namijenjene roditeljima. I roditelji ako za sebe donose zdrave odluke neće sigurno djetetu nuditi nešto što je nezdravo. Tako da je to proces koji je međusobno interpovezan i pogotovo prema pokazateljima koji su nam sada dostupni, ipak su žene nešto bolje u zdravoj prehrani, znači više jedu voća, povrća, manje jedu slatkiše. Sigurno da u tom smislu postoji neka razlika između muškaraca i žena u njihovim navikama. Žene jesu nešto bolje. Da. Možda smo mi malo doprinjeli da naši muževi budu ili partneri opušteni, ono, očevi, da ih kao nećemo ih, jel da? Da, ali ono što se vidi ipak da muškarci nešto više vježbaju. Da. Dakle, oni su više možda orijentirani toj aktivnosti, a ne toliko prehrani. Da. E sad, kod prehrane smo zapravo morali bi tu još nešto naglasiti, ako još uvijek to neću. Nisam pitala, poslije ćemo vidjeti. Najprije ću provjeriti kroz pauzu. Recite mi, kad kažemo vozite bicikl, recimo moja kćer, ona živi na biciklu, ali nije baš zadovoljna kako su vozači sa 4 kotača često puta nekulturni u svom autu, agresivni. Tu je isto jedna važnost interakcije. Da, i to je zapravo na razini grada i cijele lokalne zajednice, u smislu četvrti je uvijek bitan taj multidisciplinarni pristup. Urbano planiranje koje je pogodno za vožnju bicikla uključuje više sektora, ne samo zdravstvo sigurno, nego i građevinski sektor i kažem oni koji rade urbane planove, oni koji izdaju dozvole, oni koji policija i oni koji se bave sigurnosti u prometu i njihov dio edukacije je tu jako bitan. I to je isto, da bi vi napravili neku zajednicu super pristupačnu za bicikle, tu treba puno različitih ureda i tih lokalnih odluka da se to prilagodi. E sad, kad se to stavi u prioritet, sigurno da je moguće. Evo, ja se nadam da će i Zagreb krenuti u tom smjeru. U Hrvatskoj imamo nekih primjera gradova koji doista imaju već dosta primjerenih biciklističkih staza. A to bi se isto trebalo krenuti djecu odgajati već kao malu. Je, ali to su one isprepleteni procesi, jer ne možemo dijete staviti na biciklu ako nemamo sigurnu biciklističku stazu. Da. A ne vrijedi nam ni biciklistička staza ako ju niko ne koristi. Tako da to moramo stvarno sa svih strana, edukacija, da, promjena, planiranje. To je dosta kompleksno, ali može se. Zapravo, kad vas slušam, vidim da je uloga lokalne zajednice neizmjerno važna. Je. Lokalna zajednica je ipak najbliže okruženje. I lokalna zajednica bi trebala i je upoznata najviše sa problemima i sa prilikama u okruženju i građana, onih koji žive na tom području. Da. I o njihovim potrebama. Tako je, o njihovim potrebama. O njihovim karakternim osobinama.
I željama njihovim. Jer nije ista lokalna zajednica u Sljemenu kao u centru grada. Niti su iste prilike, niti ista konfiguracija terena. Tako je. Zato je lokalna zajednica bitna. Jako važna. Da. I uvijek u lokalnoj zajednici neko je zadovoljan školom, međutim nema vrtić, tako da i svi ti, sve te institucije koje djeluju na lokalnoj zajednici međusobno mogu puno napraviti u promjenama. Da. Znači, ipak ja zaključujem, ja sam napravila jedan bila projekt, ali sad tek vidim da bi ga trebala nanovo s vama da ga razradimo. Da se svaki dan u nekom parku u lokalnoj zajednici, ako ta ima, recimo Črnomerec ima, točno nasuprot njihove mjesne samouprave, odličan park, čak sa dječjim igralištem, pa sa igralištem za djecu, da bi se tu moglo organizirati da se oko 5:30, 6:00 vježbaju u mala djeca sa bakama i s djedama. Mogla bi se, da, međutim, evo je ono što smo gledali modele u drugim lokalnim zajednicama po svijetu, uvijek nije loše napraviti malo zajedno sa svim dionicima, napraviti malo ispitivanje mijenja, odnosno stavova i želja. Znači, napraviti da recimo lokalna mjesna zajednica razgovara malo sa građanima, što bi njima bilo prihvatljivo, da li bi došli u 5, možda mi rano, možda mi kasno. Uvijek je dobro napraviti mali upitnik prvo, i ono što je još bitno je sjesti svi zajedno, i škola, i vrtić, i bake, i predstavnicu umirovljenika, i zajedno jednim konsenzusom dogovoriti, nama je to prioritet, da, mi to trebamo. Ne ono ponuditi nešto što možda ljudima samo vrijeme ne odgovara. Uvijek je dobro zajedno razgovarati i ispitati što je najprimjerenije za tu lokalnu zajednicu. Opet smo se vratili na zajedništvo. Tako je. Bez jednog konkretnog dogovora, pisanja želja, pa ako bude od 10-8, ok, oni dva se moraju prilagoditi, ne moraju, ali će se malo pomalo prilagoditi, ipak možemo širiti jednu kulturu življenja. Da, i to je jedan zapravo bottom-up pristup, i onda od tih pojedinih modela se mogu razvijati veći modeli, širi i prilagođeni možda i na nacionalnu razinu. Tako da tu su velike mogućnosti, i kažem, u svijetu postoji različitih puno modela koje sigurno da i mi iz njih možemo naučiti. Ali ono što im je zajedničko je da je doista se pita lokalna zajednica što je to što im građana, i se pita to je to što im treba, što im je prihvatljivo, nije svakom isto, i ono što bi njima odgovaralo. Tako, da. Pogledat ćemo malo reklamu, odborit ćemo se 2 minute, pa se dogovorim za krajni, za daljni dio emisije. Dragi moji, nemojte daleko otići, popite malo vodice, danas vam je Velika srijeda. Govorili smo i o kretanju i o prehrani i o svemu, ali ono što je jako važno, doktorice Vajagić, jeste da ljudi, da nekako moramo djelovati, da zaista ako odlučimo živjeti kvalitetnije, bolje za sami sebe, a onda bolje za svoju malu okolinu, to je obitelj, pa za cijelu lokalnu zajednicu, pa za cijelo društvo, mi moramo sami razmisliti o blagodatima toga. Tako. Eto, to bi vas volila da nekako, vi ste zato majstor, da nekako nas motivirate da može kupiti pol kile porog luka, malo još nekog korijenastog povrća, napraviti jedan krasan ručak, na sreću svih, zadovoljstva, ispeći jedan mali. Da, evo, što se tiče, ja ću sad malo reći nešto o toj prekomjernoj tjelesnoj težini i debljini, već kod gubitka od 5-10% postoje brojne zdravstvene dobrobiti. Znači, i bolje se osjećaju, i tlak je bolji, i ono sve vezano u šećer je bolje. Tako da to nisu veliki pomaci, nije to gubitak od sad, ne znam, 30 kilograma. I ono što volimo naglasiti uvijek u tom procesu je to strpljenje. Znači, to su mali koraci, malo napred, da kad se odlučite za zdrav ručak umjesto nekog peciva, pa nekad i posrnete, ali ipak da većina toga, da 80% svega što donosite odluke vezane za prehrane budu zdrave. I onda sa vremenom puno postaje lakše donositi tako zdravije odluke. I to je ono uvijek što svi sami sebi moramo reći, je da možemo, ali da treba strpljenja i upornosti.
I ono što je bitno, kažem, kod individualnih savjetovališta je da se svakom pristupa individualno, da se nakon sagledavanja njegove prehrane daje preporuka za promjenu. I često se savjetuje, recimo, i to mogu svi voditi, dnevnik prehrane, to mogu svi, evo, i gledatelji i mi svi ovdje, pa onda doista vidjeti gdje to griješimo, kad najčešće griješimo. Isto tako voditi i jedan dnevnik tjelovježbe, ja sam danas hodala na posao ili sam se odvezao s autom, i onda vidjeti koji su nam to krizni momenti kada ne donesemo baš tako dobru odluku, pa nam se ne da, padala kiša i sjeli smo u auto. Tako da ima puno malih pomaka koji će zajedno stvoriti veliku razliku. Ja bi se usudila reći gledateljima i pogotovo gledateljicama, kad se probudimo ujutro, samo 10 minuta razgibavanja nas učini tako nekako potentnima, moćnima, snažnima. I već se osjećate bolje, ste nešto napravili za sebe. Dobro ste počeli, da. Tako, a to je ne popili minimum, soka. Minimum je skoro što bi trebalo napraviti. I kad to preskočimo, čini nam se, ja danas nisam nešto napravio. Bar nije istrljao oči dobro ili nategnuo malo. Je, ali zato i treba ubacivati to što sam spomenula, hodanje. Ako ste, recimo, idete s tramvajem na posao, dvije stanice siđete ranije, prohodate dvije, pa onda ste možda u pauzi malo, pa ste se vraćali i onda na kraju dana ćete vidjeti da ste ispunili 20 do 30 minuta hodanja, a niste ni primijetili. Možda ste izabrali samo dvije stanice tramvajem i ići pješke umjesto liftom. I to su te male promjene koje se zbrajaju. I onda na kraju dana bude tu i preko pol sata, skupi se i 5-6 tisuća koraka i onda je tu mala razlika napora potrebna da dođete do 10 tisuća koraka i da dođete do namjernog i svjesnog cilja da ćete doista svaki dan hodati pola sata i postepeno sve više. I to su male razlike koje možda se i ne primijete, neće niko biti ni previše umoran od 10 minuta vježbanja ili 20 minuta šetanja, a puno će napraviti za sebe i svoje zdravlje. Eto, to je ono što ja uvijek govorim. Mi sami možemo doprinijeti svom zdravlju. Sami. Ja sam bila na nekim konferencijama zdravstva, zdravstvenim konferencijama liječnika i tako dalje, kad kažu da je znanstveno je dokazano da je čovjek skoro 70-80% odgovoran za svoje zdravlje, jer preskočio je prevenciju, preskočio je čak onu prvu, kako se to zove, pažnju o sebi, brigu, jer nije prepoznavao neke znakove i uvario se u bolest koja može biti jako nekad opasna, smrtonosna čak, a da ni ne zna, nije ni znao da ga to vodite. Da. Znači, a tek oni 20-25% nam je liječnik dužan pomoći da vratimo ili da osnažimo svoje zdravlje ako ga još možemo. Je, ali mi u javnom zdravstvu uvijek gledamo u tome da društvo i okolina treba pružiti podršku, da nije ipak baš sve odluka pojedinca, da je teško odlučiti da ćete šetati ako nemate nikakav trotoar, onda teško da će vam to biti dostupno. Tako da je uvijek, je, naravno, mi kao pojedinci moramo brinuti o svom zdravlju, ali isto tako i mi kao društvo moramo brinuti o tome da je ljudima zdrav način života dostupan i naravno da moramo brinuti da im je dostupna edukacija o zdravim stilovima života, što ja mislim da u Hrvatskoj je i kroz primarnu zdravstvenu zaštitu i kroz doktore obiteljske i nas u zavodima. I svakako da onaj dio edukacije i za rano otkrivanje bolesti je ipak nešto što zdravstveni sustav mora ići prema građanstvu, a građanstvo naravno se treba odazvati. Ono što vam je dostupno, mislim, bi trebali pomisliti, pa vidi, ovo sigurno nešto je korisno i puno ću napraviti za sebe ako mi se to nudi. Tako da mislim da je tu jedna zajednički napori društva, zdravstvenog sustava, javnog zdravstva i pojedinca. Tako je. Jer svi smo mi zapravo jedno društvo. Jesmo, i mi kao pojedinci moramo biti odgovorni za sebe, ali i za svoje, naravno, ponašanje u društvu. Tako i s druge strane, društvo ipak osigurava dostupnost nekog zdravlja i neke zdravstvene zaštite. Tako je. Ali, ajmo se vratiti na vašu kuću. Da, da. Vi znate da razgovaramo danas sa doktoricom Majom Vajagić, doktoricom iz Nastavnog zavoda za javno zdravstvo dr. Andrija Štampar. Da se sjetimo i dr. Andrije Štampara, koji je osnivač Svjetske zdravstvene organizacije. Vrlo, vrlo visoko cijenjen čovjek. On je krenuo skoro pješke stanovniku da ga nauči prati ruke. Tako je, da, on je zapravo
ponavljam, iznio taj koncept koji je danas bitan, samo je onda bio više u tim higijenskim namjerama i pitkoj vode, a danas je više u ovim možda zdrava prehrana, tijelo, vježba i dostupnost, više u tom smislu, ali zapravo koncept je i dalje vrlo, vrlo aktualan. Tako je. Samo su se bolesti možda promijenile. Tako je, odlično ste to rekli. Onda je bila higijena početak, jer je u to doba bila higijena ta koja je... I zarazne bolesti su bile veliki problem. Da, danas su nam, nažalost, evo kronične nezarazne problem, iako smo zarazne dosta riješili. Da, pa evo šta nam je bilo kad je virus nastao? Perite ruke, perite ruke, perite ruke. Znači, ono što smo učili, već imamo u svojim genima. Je, da, to je stvarno, u Hrvatskoj možemo reći da postoji kultura i higijenskih navika i tih nekih preventivnih pregleda ipak. Da. To smo dosta dobri. Da. Ali sad nam još ovaj dio zdravih životnih stilova ostaje za popraviti. Evo, ja ne znam ni sama nekako, da li je čovjek ide na živce kad mu se govori ovako, da li čovjek, meni ne ide na živce kad mi se nešto ponavlja. Meni je to super slušati. Ja mislim uvijek da znam dosta, ali znate da uvijek ne znam dosta. I ne znam dosta. Zato mislim da bi svako od nas trebao krenuti da je super što sluša. Super što čuje. Da je to blagodat za čovjeka, je li tako? Da, slažem se, zato što svaki put i kad čujemo informaciju možda na neki drugi način ili kroz neki drugi rječnik, ona nam postaje bliže razumljivija. Mislim, nije bez veze zato ponavljanje majka znanja, zato što svakim ponovnim upoznavanjem sa nekom informacijom ipak dobivamo neki drugi koncept i promišljanje, pogotovo u ovom zdravstvenom odgoju gdje je bitno kako ćemo mi to implementirati. Jednostavno hodanje ili vožnja bicikla je nešto što bi svako trebao raditi, ali naravno da nismo svi isti, svako će naći nešto za sebe i zato te neke stvari trebamo ponavljati kako bi se kroz promišljanje o tome mi uspjeli promijeniti na način da to implementiramo u svoj svakodnevni život. To je dosta bitno, da zato evo i mi uvijek radimo puno edukacije i da često se i ponavljamo i uvijek pričamo što je zdrava prehrana i tjelovježba i ne pušiti i ne biti umjeren s alkoholom, to su osnovne postavke zdravog života i zna se i dokazano je da je zapravo veliki postotak čak i smrtnosti u Hrvatskoj povezan sa nezdravim životnim navikama koji dovode do bolesti, a oni do komplikacija. Svi znamo da debljina recimo često dovodi do problema i sa povišenim krvnim tlakom i sa šećerom, a onda to dovodi do infarkta, do moždanog inzulta, znači to je sve povezano. Trebamo uvijek krenuti od početka. I bez obzira na sve napretke današnje medicine, na lijekove, što je super, na razne operacije, životni stilovi su ono što je ipak ključno u životu svakog pojedinca. Zdrava prehrana, kretanje i kažem bez ovih svih nezdravih navika koje smo spomenuli. I ako bi se nekako moglo prije nego što se razbolimo, prije nego što padnemo na koljena, posložiti prioriteti svog života. Da, jer prioriteti su uvijek ono što mi zapravo odlučujemo što je naš prioritet. Krivo ga, često puta kad gledate, sad uvijek ja dajem taj primjer 10 ljudi. Kad 10 ljudi vidite, skoro je njih već 7 ozbiljno se razbolilo da je počelo razmišljati o prioritetima, a oni koji su doživjeli skoro krah svog života su definitivno promijenili prioritete. Da. Zar to moramo čekati? Ne, i to je sad ono što smo spomenuli na početku, kod nas je 2/3 odrasle populacije već ima poteškoća sa prekomjernom tjelesnom težinom. I stvarno je to sad krajnje vrijeme da se na svim razinama, u svim dobnim skupinama krene što proaktivnije o tome da se to počne rješavati. U Hrvatskoj je dostupno i savjetovalište i razna vrsta liječenja i farmakoterapija i bariatrijska kirurgija, sve mogućnosti liječenja su prisutne. Ono što je još malo nedostatno je to bilježenje debljine kao kronične bolesti i to je nešto što će se i dalje puno raditi na tome i kroz edukacije, kroz stručne skupove i zajedničke su radnjost unutar zdravstva i izvan zdravstva i vjerujem da će se to promijeniti, ali opet da bilo koja promjena mora krenuti od toga da mi to definiramo kao problem i prioritet rješavanja. I mislim da je to sad što se događa. Evo, treba će neko vrijeme, ali
Mislim da se dobro kreće. I na kraju krajeva, ako razmisle naši gledatelji sada što nas gledaju i slušaju, puno njihovih kardiovaskularnih problema, dijabetisa, visokog tlaka, masnih arterija, da, to da, znači da. Lipida u krvi ili masnoća u krvi, su uzroci nezdravog života, a koji se prvo već počeo demonstrirati sa nakupljanjem kilograma. Tako. Znači, to je bio jedan simptom. I to je jako vezano s prehranu i tjelovježbu, znači naš kardiovaskularni sustav da bi bio u tonusu se mora vježbati i ovo što uvijek govorimo za hipertenziju, problem je naravno i unosa soli, i prerađene hrane i masti što ste spomenuli, to je jako, jako vezano s te životne stilove, jer mislim ono što unosimo u sebe kroz hranu to zapravo jesmo. A ono što onda naš organizam izgrađuje od toga, definitivno je tjelovježba ono što nam izgrađuje mišiće. Tako je, ali Boga mi i um. I um, tako je. Tjelesna aktivnost je jako povezana uz mentalno zdravlje, da, to tako je dokazano. Tako da. Je. Tako je. Svakako da šetnja će nam bolje koristiti nego gledanje televizije. Ne znam kako vi imate dojam, ali ja zaista imam dojam da vježbanje od 20-30 minuta dnevno, baš vježbanje ciljano neko mišića ovog onog zglobova i tako dalje, doprinosi jednoj blagodati mog razuma. Evo, da. Moram vam to reći. Ja vjerujem da i vi to primjećujete kod sebe. I pa mislim to je kroz istraživanja dokazano, znači da pozitivno tjelovježba djeluje i na kognitivne sposobnosti, znači na naše razmišljanje, ali i svakako na mentalno zdravlje, na bolje osjećaj, čak su objavljene studije kod nekih oblika depresije da fizička aktivnost kao dodatni faktor liječenja puno puno utječe, tako da fizička aktivnost, barem ovo hodanje što smo spomenuli je jako da. Bitno u jednom well-beingu osobe, tako je. Svakako da. Tako je, da se čovjek dobro osjeća. Napravo, da, to je povezano i sa hranom, jer ako vi pojedete vreću slanog i masnog čipsa, sigurno se nećete dobro osjećati, isto kao kad bi pojeli neku da. Juhu. Ali vi me navodite jako na jednu rečenicu, znate, jednu rečenicu me navodite cijelo vrijeme, ali gledajte, tu je sada... definitivno važna politika u odluci ili društvo koje upravlja šta će staviti na police naših građana, oprostite Maja, ja znam da vi to ne volite možda čuti, ali... Ja se slažem s vama zato što u evropskim, pogotovo skandinavskim državama imamo već primjere gdje su sa porezima recimo na povrće nizak porez ili je čak nula, dok je na neke nezdrave, masne, šećerne hrane visok porez. To je ono što se može nacionalno napraviti. A mi možemo na lokalnoj zajednici napraviti recimo tržnice svuda dostupne, gdje će onda lokalni OPG ipak po vjerovatno povoljnijoj cijeni nego neko ko transportira sa pola svijeta neku namirnicu napraviti dostupnom. Da. Definitivno da je financijska dostupnost isto dio priče, ali s tim da su neke države išle tako daleko da su čak zabranile neke namirnice sa visoko zasićenim masnim kiselinama. Eto, to ja želim da naša politika tu djeluje, da pa, zaštiti građane na drugačiji način nego što ih pokušava zaštićivati. Je, ali mislim i bilo je da i akcijski plan protiv soli je doveo već do velikih promjena, recimo u koncentracijama soli u nekim namirnicama, tako da vjerovatno će sada i novi akcijski plan protiv debljine imati takve aktivnosti. Da, ako Bog da. Da, pa, bilo je govora, ali evo, uvijek se ima puno napraviti. I nacionalni program Živjeti zdravo sa onim zdravim naljepnicama na namirnicama sigurno da pruža puno kvalitetnih i vrijednih informacija za građanstvo kad donosi odluke koju namirnicu kupiti. Tako je. Svaka zelena naljepnica ipak garantira neki sastav hrane. Da. Sjećam se u prvom akcijskom planu koji je bio 2010. godine u kojem sam ja sudjelovala rađen, bilo je ideja da se napravi smjerokaz kad se uđe u trgovinu, zelene ove strelice gdje se vodi prema zdravim proizvodima, boljim proizvodima, kvalitetnim proizvodima i čak i jeftinijim proizvodima. To je vrlo interesantno isto. To je malo čak i primamljivo, jel istina? Je, da, pa to je svakako da ono što marketing danas radi i što velike kompanije rade da se kupuju recimo nezdravi proizvodi, slatkiši ili visoko zašećeni napitci koji su zapravo sami šećer i voda, a definitivno nisu zdravi za ništa, da se ti marketing
marketinškim kampanjama može popularizirati zdrava prehrana. Točno se zna gdje se to stavi i što je kupcima primamljivije kad izlaze iz dućana. Mm-hmm. Samo te sad marketinške trikove treba iskoristiti za zdravu prehranu. Točno. Da, to bi bilo jako korisno. Točno. Eto, takvi neki malih, ja bih rekla, malih pomoći potrošaču ili kupcu da zbilja se osjeća dobro kad izađe iz trgovine. Doktorice Vajagić, ovo je vaša kamera, ja uvijek kažem ovo je vaša, vidite, broj 3. Vaša kamera, ja bih jako voljela da kažete nešto što vas ja nisam uspjela upitati. Sutra se vidimo na tribini obilježavanja Svjetskog dana zdravlja na Andriji Štamparu, jel tako? Da, biće još nešto vrlo interesantno. Hoćete nam to odati? Na kraju ima jedna posebno priznanje. Da, na kraju će se sporazum zapravo potpisati zajedno sa obrtnicima grada Zagreba i Nastavnog zavoda za javno zdravstvo, u kojem će se tim sporazum zapravo će se uložiti zajednički napori da se ljudi što više odazivaju na preventivne programe, sve moguće preventivne programe, znači za rano otkrivanje raka i za sve ostalo. Tako da evo sutra će isto i to biti, taj sporazum prezentiran. Eto, evo, ovo je vaša kamera, ja bih voljela da se obratite našim gledateljima koji su uživali, ja sam uživala. I ja isto, evo, kako hvala. Da, zapravo treba biti zainteresiran u opće zdravlje populacije, je li tako, da se bude, evo, izvolite vašu poruku. A evo, ja bih samo htjela reći da mi svi kao pojedinci, osim što brinemo za zdravlje sebe, da trebamo brinuti za zdravlje drugih i da u svojoj lokalnoj zajednici budemo zapravo pioniri tih zdravih navika, donijeti nove ideje, u možda neku tjelovježbu povesti susjede u šetnju i evo svakako se odazivati na sve akcije koje imamo i zajedno s tim onda svima drugima davati primjer da se može živjeti zdravije. Da. I zajedno. I zajedno. Jedni druge svi podržavati. Zajedno. Da, ovo ste rekli. Bilo bi interesantno ako imamo susjeda ili nekoga koji je malo slabije pokretan da ga poveze, da ga pratimo. Ili da. Koje malo mu se ne da, da mu biti podrška zapravo da krene. Da. Da, tako je. Znači možemo mi svi mnogo toga napraviti. I za sebe i za druge. Da. Tako ali je. Uvijek ja kažem, ako sam ja u disbalansu ili u disharmoniji ili kako bi rekao neusklađena, kako bi rekao gospodin Radman, neusklađena, onda ja ne mogu djelovati ni usklađeno na svoju okolinu. Znači moram se uskladiti ja sama sa sobom, skladna biti. Jel tako? Tako je, ali da bi se i uskladili opet je lakše u društvu. Opet mislim, je lakše mi smo, u zajednici. Da, ljudi su društvena bića i lakše uvijek. I kad idemo na grupno vježbanje, pa malo ako se nekom ne da, neko drugi će povući, drugi put će biti obrnuto. Tako da uvijek činjenica je da je lakše zajedno. Da, eto. Gledajte, ja vam se zahvaljujem od srca, doktorice Vagić, vidimo se sutra. Vi, dragi moji gledatelji, sutra gledajte u 12 sati reprizu i u subotu u 17.45 reprizu, a onda ćete poslije imati na stranicama Nastavnog zavoda za javno zdravstvo, a isto ćete tako imati na YouTube preko Udruge za prevenciju prekomjerne težine. Pazite se, volite se, sretan vam Uskrs, sretan Uskrs i vama. I ono što je jako važno, uživajte u uskršnjem slavlju. Zapravo trebate uživati, ali umjereno, fino, da se osjećate ugodno i dobro i voljni da se dignete i prošetate. Je li tako? Tako je. Hvala vam i poštovanje. Vidimo se u sljedeću srijedu. Govorimo isto o jednoj vrlo, vrlo ozbiljnoj temi. Kako sačuvati, ako smo izgubili, kako živjeti sa poremećenim zdravljem, zapravo ugroženim zdravljem. Kako živjeti dalje isto kvalitetno. Hvala vam lijepo i svima sretan Uskrs još jedanput.